a roditeljima bolesne djece koje moraju da se liječe u inostranstvu odavno gori pod nogama. Ogromne sume novca za liječenje nisu mogli sami da obezbijede, ali nedavno usvojeni nacrt zakona o Fondu solidarnosti za dijagnostiku i liječenje djece u inostranstvu, koji je usvojen u Narodnoj skupštini Republike Srpske, trebao bi da ovim porodicama bude osnovna podrška. U Trebinju je održana prva od 7 javnih rasprava o ovom zakonu. Do kraja nedelje biće održane u istočnom Sarajevu, Zvorniku, Bijeljini, Doboju, Prijedoru i Banja Luci. Ovaj zakon usmjeren je na zdravstvenu zaštitu teško oboljele djece za koju nije bilo adekvatne zdravstvene brige u zdravstvenim institucijama Republike Srpske, kao ni onim ustanovama sa kojima Fond zdravstvenog osiguranja ima sklopljen ugovor. Trebalo bi da omogući adekvatnu zdravstvenu zaštitu djece sa najtežim dijagnozama do 18. godine u bilo kojoj svjetskoj zdravstvenoj ustanovi. Ovdje bismo svi organizovano na bazi solidarnosti prikupljali novac za bilo koje dijete kome bude potrebna takva jedna pomoć. Napomenut ću da zakon tretira nekoliko izvora financiranja. Prije svega to je 0,25% neto plate svakog zaposlenog u Republici Srpskoj i posebno naglašava na bazi solidarnosti. Svaki građanin može jednim običnim zahtjevom, dakle, da eliminiše svoju obavezu i potrebu da uplati na taj fond. Kod najtežih oboljenja djece, smatra Mijat Šarović, roditelj djeteta sa posebnim potrebama, dan ili sedmice, nažalost, mogu biti ključni u borbi za dječji život. Zbog toga je ističe donošenje ovog zakona od velikog značaja. Ovo je prilika da ta djeca imaju šansu da se izliječe, da ne zavise od nekog humanitarnog broja, od neke akcije, nego da su uvijek sredstva na raspolaganju. Na prijedlog ministra zdravlja vlada će formirati stručnu komisiju koja će odlučivati kada i kojem djetetu će biti odobrena sredstva za dalje liječenje u inostranstvu, a svi građani će putem internet stranice Fonda solidarnosti svakog momenta imati pristup podacima i stanju novčanih sredstava.